Hoćemo predsjedniče, kao što ste i najavili. Dakle, predsjednik Vlade je prekjučer rekao ova je kriza riješena, da bi onda jučer tijekom dana imali prilike čitati brojne informacije koje ukazuju da se u slučaju gospodina Banožića, bez čijeg razrješenja današnjeg imenovanja gospodina Anušića ne bi niti bilo, dakle da se u slučaju gospodina Banožića radi o zataškavanjima. Od stanja njegovog vozila, preko pitanja o tome je li imao alkohola u krvi ili nije, opet imamo jednu situaciju koja u potpunosti dovodi u pitanje funkcioniranje naše države. Ali isto tako i činjenicu da se radi već o 23. ministru koji odlazi iz Plenkovićeve vlade. Odlazi zbog nečega što je napravio, što nije baš, i tu sam vrlo blag, u skladu sa pravnim poretkom ove zemlje. I onda se čovjek doista mora zapitati kako funkcioniraju ti famozni filteri ili radari za korupciju, kriminal i sve ostalo čime se Plenković tako hvali. Nadajmo se barem da u slučaju gospodina Anušića su ti radari bili kalibrirani, namješteni, upaljeni, pa da i o njemu nećemo za par tjedana ili mjeseci imati prilike čitati što smo o brojnim drugim njegovim prethodnicima. A njemu mislim da moramo odati godišnju nagradu za skidanje gaća, jer način na koji se on poklonio kako bi promijenio svoje mišljenje o kriminalu u HEP-u je čak i za hrvatske političke pojmove spektakularan. Do jučer je predsjednik uprave HEP-a zbog svojih marifetluka morao otići, a jučer, evo, za jednu poziciju sve je objašnjeno, sve je prihvaćeno. Gospodine Anušiću, čestitam vam. Hvala.